Dakle, ovo je virus, moram napomenuti, koji napada isključivo domaću i divlju svinju. Nijedna druga vrsta životinja, pa tako ni čovjek, ne može od nje oboljeti, niti imati ikakvih zdravstvenih tegoba. Međutim, virus je izuzetno adaptibilan. On se može vrlo brzo i lako kretati. Dok ima svinja, on će ih napadati. Dok su mu dostupne te svinje, on će ih napadati. Dakle, on može preći granice. Kao što vidimo, došao je putem kuhinskih otpada na Haiti i u Dominikansku republiku. Jednako tako je ušao u Kinu, najveću proizvođačicu svinja danas u svijetu, koja je u prve dvije godine morala pobiti 60% svojih svinja kako bi spriječila to intenzivno širenje, tu ekspanziju bolesti koja se kod nje javila. Tako je isto i na području Hrvatske. Svinje koje su mu dostupne, a dostupne su mu one svinje koje nisu u pravilnim biosigurnosnim mjerama obuhvaćene, one će vjerojatno biti inficirane i vjerojatno će uginuti ili nastradati ili će morati biti usmrćene. Ono što je cilj mjera je napraviti tampon zonu, napraviti zonu slobodnu od svinja, od afričke svinjske kuge, kako bi se spriječio taj prenos na veću udaljenost, kako bi se spriječio taj prenos na neka nova područja, odnosno kako se ne bi širilo u ovom slučaju dalje u Osječko-baranjskoj županiji. Međutim, virus je takav da se može sutra dogoditi da opet neodgovornim ponašanjem nekoga taj virus dospije u sasvim drugu županiju, u sasvim drugo područje. Mi se iskreno nadamo da do toga neće doći. Do sada nije bilo takvih slučajeva, nego ovo isključivo širenje unutar određenog područja, kao što je ministrica rekla, je neugodno što je to sad nova županija, ali županija je politički ograničena. Epidemiološka situacija, odnosno epizootiološka situacija u ovom trenutku je bila zaočekivati da se na tako maloj udaljenosti od jako pozitivnih sela u Vukovarsko-srijemskoj županiji ipak infekcija proširi i na susjedna. A ta susjedna su sada, nažalost, u Osječko-baranjskoj županiji.